Ne tu! E, beži van, ne tu! Pa ne tu! Čuti, znam. Ustani, izlazi. Gdje je ovaj kreten? Bio. Skupio se. Evo mi sada tražimo, gdje ćemo gdje? Gdje idemo mi sad? Čuti. Evo ga. Odakle se stvori? Sad. Mora ovdje. Nisi vidio? Gdje je mora ovdje Luka? Ne. Uzmi. Evo opet kuka nešto. Kukav je brzo seljačina, jedna mamutka. Pa umre. Vidiš da trebaš ide Luka. Znam gdje Dole. treba. Znam, gledaj gdje treba. Dođeš ovdje. Kure. To ne treba se. Gle, ubij ga. Ovdje pisalo exit, vidio sam, samo ne vidim gdje je. Evo ključ. Gore. Jesi vidio? Sad ću ja da snađem se. Ovdje. Jebem, sad sam se zajebao skoro. Od svih nađe tu da se nabode. Ne tu Luka, ne tu ključ. Neću ključ uzem, da vidim samo da treba. Gledaj. Nemoj srati.